Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Mali Brze Kuhinjice. U ovom videu pravim izuzetno kremasti dezert koji je toliko ukusan da ćete ga sigurno obožavati, a toliko brzo se sprema. Prvo sam ovako u jednu posudu sipala 170 grama kikiriki putera i dodala jedan vanilin šećer pa sve to zajedno pomešala. U drugu posudu ovako će sa mikserom dobro da izmutim 500 ml slatke pavlake, ovako dosta gusta. E, sada dodajem ovaj kikiriki puter. Vi naravno unutra možete dodati još više šećera ukoliko volite slađe. Ovo je po nekom mom ukusu. E, nastavljam da e, mutim sa mikserom ovu smesu i verovatno pretpostavljam da nikada niste pravili na ovaj način niti spajali ova dva sastojka, ali toliko je fina da sigurno sam ako budete isprobali da ćete uživati. Ja sam inače Pre nekog vremena dobila u komentaru jednu želju da e, napravim nešto sa kikiriki puterom. Tu želju izrazila Daniela koji ovog puta ja, mnogo pozdravljam kao i sve vas divne ljude e, koji pratite ovaj kanal, komentarišete, gledate videe koji ima je e, ovaj kanal od koristi kao i recepti. Hvala vam mnogo što gledate i pratite i što vam se sviđa i što me podržavate u ovim receptima i mojim sjajnim idejama i to me naravno i motiviše da nastavim da snimam i da vam dajem ideje. ova je jedna ideja koja zaista eh, onako po mom ukusu i ne oduzima mnogo vremena, tako da mislim da će vam se jako dopasti. Inače ja sam ovdje koristila kikiriki puter eh, iz frižidera i baš je bio dosta zahlađen, tako da se eh, ovaj fantastičan eh, desert mogao odmah konzumirati. Inače bi po pravilu trebalo da ga stavite na vrijeme u frižiteru pa eto idu praznici. Nadam se da će vam ovaj recept biti od koristi. Napravite za vas i vaše najdraže. Uživajte zaista je ukusno, nećete potrošiti više od 3 minuta vremena, a uživat ćete. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!